sada slijedi nova runda, ali evo vidjeli smo, dakle, predsjednik Republike govori o tome da će birati koje će odluke Ustavnog suda poštivati, javno traži od DORH-a utamničenje jednog od ministara, a s druge strane predsjednik Vlade naziva izravno glavnu državnu odvjetnicu i poručuje nešto, je li to s ove strane pritisak? Mene ti Plenkovićevi pozivi više ne zabrinjavaju. 2018. godine, kad je taj čovjek bio na vrhuncu svoje političke moći, stopirao je procese DORH-a protiv HDZ-ovaca koji su bili izravno povezani s njim. Ne samo telefonskim pozivom, nego javno ovdje u sabornici. Ja sam tada na to upozoravao, nikoga nije bilo briga, ali sada se vidi da je Plenković očajan i da ti pozivi zapravo ne služe tome i on je sam svjestan da on više to ne može zaustaviti. Ta njegova struktura je toliko korumpirana, taj njegov Titanik je toliko izbušen da voda curi na sve strane i više nema spasa za Andreja Plenkovića i njegovu vladu. Tako da te pozive vidim kao očajničke poteze, ali pokazuje se s druge strane da ipak taj Ustavni sud o kojem ste također govorili je još uvijek pod velikom Plenkovićevom kontrolom. DORH je svjestan da se uskoro bliži promjena vlasti. Ustavni suci se nekako nadaju, njihov mandat će još potrajati, da ipak ima nekakve šanse za njih. Tako da sve u svemu institucije su okupirane. Rekao sam da je takav Ustavni sud zapravo samo simbol porobljene države. I ja ne znam što hrvatski narod može u ovom trenutku osim poslati nekakav žestoki odgovor. Kakav će on biti, mi spremamo određene akcije za jesen. Što se tiče samog uhićenja ministra Banožića, ja ne znam što je sve objavljeno i što je on sve konkretno napravio. Ako tu ima elemenata, institucije bi trebale postupati. Ne želim a priori govoriti o nikomu da bi trebao biti uhićen prije nego što vidim što je konkretno napravio. Ostalom, institucije su tu da rade svoj posao, ali definitivno sa ovakvom odlukom Ustavnog suda mi više nemamo ustavnog poretka u Republici Hrvatskoj. Smije li predsjednik Republike govoriti to što govori, dakle, čovjek koji bi ipak trebao poštivati i trodiju vlasti? Dakle, ako Ustavni sud donese ovako jedno obrazloženje, govorimo o ministru Banožiću, o uhićenju ministra Banožića. Pa o uhićenju ministra Banožića, dakle, to trebate pitati predsjednika. Ja ne mislim, pa ja ne mislim biti njegov odvjetnik, niti ga mislim braniti, niti ga mislim kritizirati. Dakle, ja nemam s njim problema, imam problema s vladom. Njegove ovlasti su jako, jako male, ali vlada ima puno veće ovlasti.